kako smo ponosni na neke projekte, mislimo pritome na teme i mjesta koja se netko drugi ne bi ili ne jednostavno ne želi sjetiti. A ljudi, mjesta su to itekako zaslužili. Slobodno možemo reći, Križevci su naši. Od malog nogometa, polumaratona, raznih ostalih sportskih evenata, svugdje je bila naša kamera. A kako onda ne bi bili na velikom jubileju za jedan mali sportski kolektiv iz Križevaca, košarkaški klub Radnik, naš nižaligaš, koji prije svega zahvaljujući prvom i prvim idejama profesora Milanovića, a paralelno s njim i dodatnim graniranjem svojim sportskim karizmatskim potezima Ante Tomasa, izbacio je plejadu vrsnih igrača. Naravno, da su na čelnom mjestu upravo sinovi od Ante, Marko i Ivan Tomas, a onaj najmlađi član obitelji, Luka, o njemu ćete tek čuti, čudo jedno. Dakle, obitelj Tomas i prijatelji povodom 40 godina košarkaškog kluba Radnik okupila je zanimljivo društvo na revijalnoj utakmici. Listom naši bivši sadašnji reprezentativci, kad je tako, mi imamo jako puno pitanja za košarkašku elitu. Drago mi da sam počeo ovdje igrat svoj košarkaški put koji je trajao do moje 15. godine kad sam napustio Križevce i otišao u KK Zagreb. I drago mi da smo se danas okupili, da što slavimo 40 godina kluba i što smo uspjeli dovesti par mojih suigrača iz Betacije i bivših suigrača iz KK Zagreba. Kako je u Turskoj? Fenomenalno, prva sezona, prilagodba je bila lagana, imao sam suigrača, prijatelja sa sobom, trenera Hrvata i zaista sam uživao ove sezone i napravili smo dobar rezultat. Mislim, zadovoljan sam, sve super, vrlo dobra sezona, osvojili smo oba trofeja domaća. Nadamo se do godine napraviti još jedan taj dodatni iskorak u Euroligi, pokušati doći do Final Foura i onda bi ta misija u Turskoj bila mogla dobiti predznak da smo odličan posao napravili. Reprezentacija? Naravno, odazvat ću se reprezentaciji, imam dosta ozbiljnih problema sa ozljedama, ali ima još dosta vremena i nadam se da ću doći manje više fit. Ove godine nas čeka Europsko prvenstvo, pokušat ćemo odigrati najbolje što možemo, jer svake godine imamo neke najave ciljeve. Ove godine trebamo poštediti sami sebe i javnost svega toga i jednostavno se fokusirati na svoj posao. Odigrati najbolje što možemo svaku utakmicu, pa ćemo vidjeti da na kraju budemo zadovoljni obavljenim poslom koji kakav god na kraju bio. Pa prije 40 godina ja sam sa svojim kolegama i profesorom Milanom Staljancem inicijator, osnivač ovog košarkaškog kluba, ali u početku on se zvao prvi 10 godina Čeli Križevci. Čeli Križevci zato što je bio sponzor Čelik, bila je tu jaka industrija. Da, tada je bilo gradsko sportsko društvo Čeli Križevci i onda su svi klubovi, nogomet, rukomet, atletika, svi su nosili ime Čelik. Reci mi još nešto, Marko, o obitelji tvojoj, ko je glavni u toj vašoj obitelji za košarku? Pa za sada je glavni najmlađi brat, 12 godina ima i nadam se da će nadmašiti mene, brat. A Čača? Naravno, on je glava obitelji i još uvijek je njegova zadnja.